sad. Gdje su djeca? Kućaj, ajde, kućaj. Kućaj. Gdje ste djeca? Kućaj. Gdje ste mi? Gdje ste sad? Kuća djeca. Nema djeca, ne, danas se izvinite, gospodine. Ne može. Reci da je to vrtić. Da, evo ovo gdje Alex kuca sada, to je vrtić. I ovdje ćemo najvjerovatnije početi Pokaži stan. da šaljemo njega. A evo odmah opozit je naš stan. Evo ona crvena vrata. Tako, evo auto. Evo nam prelijepo naselje. A evo Kinga. Mami, polako sidi. Ne, ne. Kaži čao, mami. Duša? Ćao. Ne, mame, tamo ne. Ajde, idemo. Gdje idemo sad? Na ringišpil? Ajde. Mami. Duša? Ajde, toliko.